Prometej vam donosi. Big Bang istražuje eroziju Jadranske obale. Ideja je vječna. S novim uzletom oporavka bijeloglavog supa u nas. Upoznajte znanost s potpisom profesora doktora znanosti Janoša Terzića. Jeste li znali znanstvenu istinu o fenomenu konzumerizma? Na spomen Jadranske obale odmah pomislimo na prelijepe pješčane i šljunčane plaže, no kao i sve druge obale na svijetu, i našu ugrožava prirodan i neizbježan proces erozije. Zbog djelovanja valova, vjetra, struja i promjene morske razine, obala se postupno mijenja, dolazi do povlačenja ili snižavanja obalnog prostora. U svjetlu ovih klimatskih promjena i podizanja razine mora, možemo očekivati zaista, reći ću nastavak, neću reći početak erozije obala, odnosno nestanka plaže. Međutim, ono što čovjek može pridonijeti i pridonosi, to je svakako pojačanje takvih procesa, jer čovjek predstavlja dodatni pritisak u sve one prirodne, gdje se u nekakvom pokušaju da se ta obala zabetonira, odnosno ne u pravom smislu, nego da se učvrsti, da se zapravo izbjegnu te prirodne promjene, radi još veću štetu. Nerijetko lokalne zajednice u želji za proširenjem i održavanjem plaža pribjegavaju dodatnim intervencijama. No tu postoji velika razlika između dohranjivanja i nasipavanja plaža. Naime, dohranjivanjem plaža se održava tako da se bitno ne mijenja, dok nasipavanje već ulazi u kategoriju građenja novih površina. Nasipavanje je zapravo stvaranje umjetne plaže koja tu nikad nije postojala. Ako plaža tu nikad nije postojala, to znači da u budućnosti takvu plažu trebaju održavati. Jer što je zapravo taj sediment koji čini plažu? Taj se sediment ne zadržava, on će biti odnešen, potrošen, usitnjen i tako dalje, povučen u dubinu. U Hrvatskoj, nažalost, prije turističke sezone najčešće bude tih pokušaja da se čim više poveća kapacitet plaže, bilo da su to već postojeće, što možda i nije baš uvijek dobro, ili kad se počnu graditi nove, dakle da se što više takvih prostora napuni materijalom. A kojim se materijalom nasipavaju plaže, ključno je zbog niza utjecaja na okoliš. Idealan bi bio onaj s morskog dna, no najčešće se koristi materijal s kopna iz brojnih kamenoloma. Najlošija opcija je građevni otpadni materijal. Stavljanje takvog materijala bilo kao ispunu ispod onog gornjeg soja plaže je zapravo krivo, jer taj materijal će završiti u moru. A naše more, dakle naš dio Jadranskog mora, nije naviknut na toliku količinu sedimenta. Velika količina sedimenta, dakle vrlo sitnih čestica, to su čestice manje od 63 mikrona. One u kratko vrijeme prekriju organizme koji žive na morskom dnu. I ne samo njih, nego za se zamuti i vodeni stupac. A takvim zamućenjem imamo zapravo veliki pomor riblje mlađi i druge mlađi. Sljedeća stvar, ako prostor u kojem imate livadu Posidonije zapravo unesete veliku količinu sitnih čestica, blokiraju se svjetlo i ta livada zapravo pati. U okvirima sredozemlja Hrvatske obala razmjerno otporna obala zbog svog dominantnog karbonastog sastava. No posljednjih nekoliko godina sve su češći slučajevi erozije obale i to uglavnom zbog utjecaja čovjeka, a to je nešto na što možemo utjecati. Ja sam osobno uključena u nekoliko monitoringa već godinama i moram reći da redovito problemi koji dolaze od erozije plaže od nestanka zapravo dolaze od čovjekove ruke, dakle na ovaj ili onaj način. Pri tome ne govorim samo o umjetnim plažama, nego govorim i o prirodnim plažama gdje je čovjek jedan mali segment u tom domino procesu pomaknuo i gdje onda sve kreće nizbrdo. Bijeloglavi sup zaštićena je vrsta. Postao je posljednji strvinar u Hrvatskoj nakon što su druge dvije vrste izumrle. Sup starješina u prvoj polovini, a crkavica potkraj 20. stoljeća. Nekada je bijeloglavi sup bio rasprostranjen u gotovo cijeloj Hrvatskoj. Danas je opstao samo na području Kvarnerskih otoka i to uz pomoć čovjeka.
kod nas je specifično upravo uznemiravanje na gnjezdima, budući da se sup gnjezdi specifično na liticama iznad mora i kao takav je jako atraktivna, ali najveća vrsta u Republici Hrvatskoj, ogromnih raspona krila od 2,40 do 2,80 metara, tako da supa kad vidite u letu je zbilje impresivna životinja. Osim uznemiravanja na gnjezdima, nedostatak hrane je ključan problem koji ograničava zapravo populaciju. Zatim elektrokucija, odnosno stradavanje na stupovima elektroenergetske mreže. Također velika je prijetnja supovima otrov koji se postavlja zbog predatora koji ugrožavaju stoku, poput vukova i čagljeva. Budući da se zadnjih nekoliko godina se pojavila zapravo invazivne vrste, to su čagelji, divlja svinja, na otocima, na Kvarneru, koje nisu autohtone i ugrožavaju ekstenzivno stočarstvo. Kroz suport ćemo probati testirati preventivne mjere, znači naći mjeru koja bi donekle pomogla stočarima da se spriječi to stradavanje od električnih pastira, ograda i sl. No glavni uzrok izumiranja supova zasigurno je postupno napuštanje stočarstva i zapuštanje travnjačkih površina. S obzirom na to da je sve manje ovaca, odnosno ovčjih strvina, manje je i hrane za supove. Zato njihov opstanak uvelike ovisi o hrani koja se namjenski i redovito odlaže na organizirana hranilišta. I ono što je primjećeno u dugogodišnjim monitorinzima, znači praćenja broja gnjezdećih parova, da je u godinama kada nije bilo hranjenja supova preko hranilišta, da je taj broj pao, što nam direktno pokazuje koliko zapravo upravo ta dostupnost hrane ograničava rast populacije. Kroz Life Support je u planu otvoriti još jedno hranilište na otoku Krku, što bi također trebalo doprinijeti, dakle, rastu populacije supova. A da je osnovna misija hranilišta ispunjena, potvrđuje ovogodišnji monitoring gnjezdeće populacije bijeloglavog supa. Ove godine je zabilježen rekordan broj gnjezdećih parova supova, čak 152, što je najveći broj dosad zabilježenih supova u ovom stoljeću. Jedan par supa snese jedno jaje samo godišnje i ta jedinka supa, njoj treba 5 godina da dosegne spolnu zrelost. Ako uspije prevladati sve ove prijetnje koje smo spomenuli i preživjeti, dakle, i od elektrokucije, od trovanja i drugih nedaća koje ima na svom putu, i ona 5 godina luta po Europi i nakon 5 godina se vraća na isto mjesto ako preživi i tada opet osniva svoju obitelj. Povećanje brojnosti prvi je važan korak prema ponovnom naseljavanju te vrste na nekadašnjim područjima gnježdenja na hrvatskom kopnu te povezivanju s drugim populacijama bijeloglavih supova u Alpama i na Balkanu. Profesor dr. znanosti Janoš Terzić predavač je na katedri za imunologiju i medicinsku genetiku Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Splitu. Usavršavao se u Sjedinjenim Državama na Max Planck institutima, Imperial College for Science, Ludvigovom institutu, Goethe institutu i drugdje. Dobitnik je Fulbrightove stipendije. Posvećen je edukaciji mladih, održava brojna stručna javna, popularno znanstvena predavanja, te je suorganizator niza međunarodnih konferencija kao pozvani predavač. Aktivan je promotor i popularizator medicinske znanosti. Profesor dr. Janoš Terzić istraživačke dosege objavljuje u vodećim svjetskim časopisima s visokom citiranošću. Diplomirani studenti medicine profesora dr. Janoša Terzića izabrali su za najdražeg profesora. Kako biomedicinska znanost promatra odnos upalnih procesa i tumora? Što ih povezuje? Upala je fiziološka reakcija organizma na neko oštećenje. Najčešće u laičkom žargonu upalu smatram upalom grla, upalom pluća itd. Ali to je niz reakcija u našem organizmu kojima je svrha eliminacija nekog oštećenja. Primarno oštećenje protiv kojih se upala aktivira jesu različite infekcije. I pri tome se od strane imunološkog sustava pokrene čitav niz događanja koji imaju u konačnici svrha eliminirati mikroorganizam. Pri tome naš organizam, odnosno upalna reakcija, stvara relativno agresivne kemikalije kao što su vodik, kao što su kisikovi i dušični radikali. To su agresivne kemikalije kojima je primarni cilj uništavanje mikroorganizama. Ali ako ta upala traje dugo, traje jako, jako dugo, i postane kronično, umjesto akutne upale grla, postane kronična infekcija koja muči nekoga,
onda ti agresivni spojevi koji su primarno namijenjeni uništavanju bakterija počnu uništavati naše vlastite stanice. Mm-hmm. Upala je, a na taj način može izazvati na našim vlastitim stanicama najčešće mutacije, znači promjenu u genomu tih stanica koje onda mogu u konačnici se i zločudno promijeniti. Tako da je to recimo jedna od poveznica koju imamo između upale i zloćudnih tumora. Na toj temi se dosta radi zadnjih već možda i 20 godina. Mm-hmm. Ima ozbiljnih indicija da je upala jedan od važnih mehanizama u nastanku zloćudnih tumora. Ali osim toga možda nešto što je donekle vezano uz vaše pitanje. Osim toga upala se danas povezuje sa raznim drugim kliničkim entitetima. Jel? Kao što su kardiovaskularne bolesti, jel? Kao što je starenje također. Aha. Recimo, nedavno je objavljena studija u kojoj su na eksperimentalnim životinjama eliminirali jednu ključnu proupalnu molekulu, te su ti su miševi živjeli 30-40% duže. Tako da je upala polako, otkrivamo, važna i sudjeluju svi u patogenezi mnogih bolesti i u mnogim važnim tjelesnim funkcijama. A što danas znamo o genetskoj podlozi tumora? I kakva je tu uloga mikrobiote o kojoj se sve više govori kada promatramo razvoj tumora? Mm-hmm. Genetika i geni nisu jedini razlog za nastanak nekog tumora. U većini tumora genetika igra određenu, možda manju ili ovisno o tipu tumora i o tom koji su genetski elementi poremećeni, koji su geni mutirani, igra veću ili manju ulogu. Ima čitav niz primjera u tom smislu, no međutim, genetika nije ključna, nije jedina. Sad smo spomenuli upalu koja na određenu genetiku može naravno dodati određene elemente. Uh-huh. I sad mikrobiota koju ste spomenuli. Mikrobiota su svi mikroorganizmi koji žive na našem tijelu i u nama. Jel? Njih ima više nego naših vlastitih stanica i vi i ja. Brojčano gledano nas oboje smo bakterije u suštini, pa tek onda Homo sapiens. I one imaju također određene mikroorganizme, imaju također vrlo važnu ulogu u razvoju nekih tumora. U tom smislu imamo neke jako dobre primjere kao što su Helicobacter pylori ili hepatitis A B ili neki drugi mikroorganizmi kao što je HPV virus. Oni su direktni uzrok nekih tumora, o tome se jako dobro zna. Ali danas se istražuju i mikroorganizmi, odnosno uloga mikrobiote u mnogim drugim tumorima. Znači, tih nekoliko primjera takozvanih onkogenih mikroorganizama. Mm-hmm. Imamo za sada definiranih 15-ak, čini mi se, nešto manje možda. Ali danas se uloga mikrobiote intenzivno istražuje u svim biološkim i biomedicinskim stanjima, da tako kažem, jer se, zahvaljujući sekvenciranju DNA, to danas može, a prije 20 godina nije se moglo. I pronalazi se važna uloga mikrobiota u više manje svemu što se analizira. Zanimaju vas temeljna biomedicinska istraživanja zloćudnih tumora, debelog crijeva, jetre i mokračnog mjehura. Što im je zajednički nazivnik? Pa, evo, ja bih se vratio na početak vaše pitanja. To je temeljni razlozi za nastanak tih tumora. Zašto je to važno proučiti? Zbog toga što kad saznate koji je mehanizam, odnosno što je u temelju nastanka nekog tumora i što više o tome znate, onda imate više uporišnih točaka za taj tumor prevenirati ili ga zaustaviti ili ga liječiti. Mm-hmm. Naprimjer, izvrstan primjer za to je otkriće imunoterapije koja je danas poznata kao takva. Znači, čovjek koji je istraživao i otkrio u konačnici lijekove koji su danas vrlo učinkoviti i u određenom postotku slučajeva izliječe tumor kao da ga nije nikad ni bilo. Jel? To su inhibitori takozvanih kontrolnih točaka, CTL-a. Aha. To su određeni inhibitori određenih proteina koji su važni za razvoj tumora. Uh-huh. I taj čovjek, on je dobio za to ono otkriće Nobelovu nagradu, on nije tražio lijek za tumore, nego je on tražio kako su imunološke stanice regulirane. On je skužio da su određenim slučajevima imunološke stanice zakočene u svom djelovanju. Mm-hmm. Znači, vidio je u tumorima imunoloških stanica, ali tamo ne rade ništa. On se pitao zašto one to ne rade, odnosno šta ih kontrolira. I onda je skužio i dokučio, i oni, a i ostali ljudi koji su radili na tome, su dokučili da određene molekule imaju sposobnost za zaustave imunološke stanice u svom djelovanju. Mm-hmm. I ono što su oni napravili kao lijek u konačnici, jest da su pronašli i proizveli u stvari protutijela protiv tih molekula, protiv tih kočnica na imunološkim stanicama. Jednom kad blokirate kočnicu, ona imunološka stanica se aktivira u tumoru gdje je već i bila, tako da onda imunološke stanice uništaju tumorske stanice. I kao što sam kazao,
u 20% slučajeva tumor se u potpunosti izliječi. Kad ste tretirali upalu grla, nema više upale grla, tako u određenom postotku slučajeva danas više nema tumora. Znači, važnost temeljnih istraživanja je jako, jako velika. Nedavno ste objavili u prestižnom Nature časopisu znanstvenom, zajedno vaša grupa, vi osobno, ali i kolege iz Heidelberga, zaključili ste kako postoji neki novi način, do sada neistražen, nastanka zloćudnih tumora mokračnog mihura. Objasnite nam zašto mislite da je ta tema važna upravo za razvoj novih spoznaja, a onda kad znamo mehanizam nastanka, kao što ste kazali, značimo i put oporavka organizma. Glavnina otkrića, naravno surađivali smo sa kolegama iz Heidelberga, ali osnovna otkrića smo napravili u Splitu suradnici, odnosno primarni suradnik je bila doktorandica, tada poslije doktorandica na projektu, Blanka Milić-Roje. Znači, nas dvoje smo, ja mislim, ključne stvari pronašli, ali poslije smo uspostavili suradnju kako bismo istražili još neke dodatne segmente te naše priče. Ono što smo u istraživanju pokazali da jest da mikrobiota, evo vraćamo se opet na mikrobiota, odnosno na bakterije koje postoje u crijevima, miševa, počinno smo radili na miševima, te bakterije određene kemikalije, takozvane nitrozaminske spojeve, tih spojeva ima u duhanskom dimu, pa evo, za promišljanje vašim gledateljima, i u nekoj konzerviranoj hrani koriste se kao konzervanti ti spojevi. Znači, bakterije koje postoje u crijevima, miševa početno, tu kemikaliju pretvaraju još opasniju kemikaliju koja se nakuplja od tkiva mokračne mehure i uzrokuje zloćudnu pretvorbu stanica mokračne mehure, odnosno rak u konačnici. Jel? Istraživanje smo nastavili, jer ja sam liječnik po temeljnoj edukaciji, tako da me uvijek zanima šta to znači za čovjeka. Jel? Ovo što smo pronašli, ok, to je dobro za miša, ali ajmo vidjeti jel to ima kakve veze sa ljudima. I ono što smo pokazali u suradnji sa kolegama iz Kliničkog bolničkog centra u Splitu, jest da su te bakterije, odnosno takve bakterije koje imaju sposobnost pretvorbe kemikalije u još opasniju kemikaliju, prisutne i u nama. Znači, imamo ih mi u našim crijevima, imamo ih i u nekim drugim organima, to nismo objavili, ali znamo da postoje takve bakterije i u ustima i drugdje. I znamo koje su to bakterije, znači kroz istraživanje smo otkrili, znamo im ime i prezime. I naravno to otvara mogućnost za ovakvu ili onakvu manipulaciju, odnosno za eventualno i preventivne preglede potencijalne. Naravno to treba dokazati sa dodatnim kliničkim istraživanjima. Znači, ovo je bilo temeljno otkriće što smo mi napravili i sad treba vidjeti dalje što to znači konkretno. Ima li to veze recimo sa rakom pluća, na primjer. Što vi mislite? Kako će izgledati budućnost liječenja tumora? Pa dio budućnosti je već tu. Ja? A to je to su ovi lijekovi koji određene tipove tumora, ako je uzrok, ako je važna karika u nastanku tog tumora bila inhibicija imunoloških stanica, kao što sam malo prije elaborirao, danas je moguće određeni broj tumora potpuno izliječiti. Kroz određeno vrijeme, kako se bude saznavalo tumorima sve više i više, onda će vrlo vjerojatno se pronalaziti druge opcije, drugi mehanizmi, naravno, nastanka, pa onda i liječenja samih tumora. Tako da ja sam vrlo optimističan i mislim da moderna znanost, da znanost u suštini će riješiti više manje sve biološke probleme. Stoga mislim da svako društvo, pa tako i naše, treba ulagati više u znanost. Mislim, ulažemo koliko ulažemo. Mislim da i druga uvijek društva... Uvijek može više. Uvijek može više, to je s jedne strane. S druge strane može i kvalitetnije. Aha. Tako da mislim da o tome treba voditi računa. Evo, ja sam znanstvenik, pa s tog aspekta mi se čini da ne znam šta je važnije od pronaći rješenje za određenu bolest. Zašto god, znanost nije samo biomedicina, nego znanost je i zagrijavanje okoliša, s čime smo danas u problemu i tako. Tako da mislim da znanost moramo tretirati kao nešto vrijednije u našem društvu. Bila je to Znanost s potpisom profesora doktora znanosti Janoša Terzića. We'll be right back.
Znate kako nije razumno kupovati stvari koje vam zapravo uopće nisu potrebne i bez kojih možete, no prečesto u impulzivnom kupovanju stvari na akcijama i velikim sniženjima odbijate priznati sebi i drugima kako se približavate onoj definiciji konzumerizma koju žele opisati humanističke znanosti. Trgovačke centre treba promatrati kao jedan epifenomen vladajućeg ekonomskog i političkog sistema, pri čemu mislim na kapitalizam i na ovu pseudodemokratsku demokraciju. U tom smislu trgovački centri su zapravo prividni ili lažni socijalni prostori gdje ljudi koji se u njima okupljaju nisu nikakvi akteri, nisu glavni glumci, nego su u najboljem slučaju sporedni glumci, a zapravo tek statisti u jednoj režiranoj predstavi koja njima sigurno ne ide u korist. Svakom nepotrebnom, ishitrenom kupovanju bilo čega što je na akciji i gomilanju predmeta samo zato jer su sniženi, moramo se znati oduprijeti. Različite znanosti žele protumačiti i istražiti uzroke impulzivnog trošenja koje dolazi na naplatu. S odgodom od tek mjesec dana, ali dolazi. U svakom slučaju, dakle, trgovački centri su neka vrsta kompenzacije za izgubljene prostore socijalnog života i za definitivno narušene međuljudske odnose, jer u njima se ljudi, osobe, građani reduciraju na puke potrošače, odnosno na pijune u jednoj prethodno određenoj utakmici, odnosno na jednoj prethodno definiranoj šahovskoj ploči, bez mogućnosti, pa čak i bez težnje da ostvaruju one principe po kojima bi ljudi inače trebali funkcionirati, a to su principi autonomije i slobode. U Prometeju smo saznali. Big Bang. Zbog prirodnih procesa na moru, obala se smanjuje, povlači, te su sve češće erozije plaža. Ideja je vječna, s organiziranim hranilištima za bijeloglave supove i rekordnim brojem gnijezda s mladim supovima. Znanost s potpisom profesora doktora znanosti Janoša Terzića posvećena je medicinskoj genetici. Znanstvena istina, konzumerizam je fenomen ovog doba. Pobjedit ćemo ga svjesnošću koja razotkriva trgovačke centre kao lažne socijalne prostore u kojima smo prvenstveno odlični potrošači.